Evo idemo, imamo pojačanje u našem studiju. S nama je orguljašica Tea Kulaš. Dobro jutro, Tea. Dobro jutro i hvala na pozivu. Pa kako te ne bismo zvali, da. Četvrti Zadar Organ Festival, tebi to tako dobro ide, uvijek onako se zapanjim, tako jedna mlada cura iza svega toga stoji. Pa hvala, da, evo već 4 godine. Puno truda i rada i jako lijepih koncerata i kreativnih radionica za djecu i mlade. Stvarno imamo puno, puno programa iza sebe. Ono što slijedi je šesti događaj u sklopu 4. Zadar Organ Festivala. Ti ćeš uveličati upravo izložbu Velikog Brkana, je li tako, svojim skladbama. Što možemo očekivati, kad se točno sve to događa? To je večeras u 20 sati u Crkvi Svetog Donata. Dakle, radi se o omažu Zvonimiru Brkanu, kojem je prije 2 godine bila 100. obljetnica rođenja. Tako da, evo, na taj način smo odlučili obilježiti to 2 godine kasnije, no svejedno značajno, i prirediti jednu izložbu sa nekoliko njegovih fotografija, a uz to i koncert. Ovaj događaj će imati 2 dijela. Ovaj prvi dio večeras, na tom koncertu ću svirati dijela svevremenskog Baha i suvremenika hrvatskih skladatelja iz doba Zvonimira Brkana, dakle koji su živjeli i stvarali u isto vrijeme kada i on, a onda nas u prosincu čeka praizvedba skladbe Berislava Šipuša, koji je baš napisao to djelo inspirirano fotografijama Zvonimira Brkana koje ćemo vidjeti večeras. Baš dobro. Nekako zamišljam Zvonimira Brkana kako razvija fotografije dok sa gramofonske ploče svira taj Bach koji pusti večeras. Možda to je iz njegovog doba u biti. Ja. Da, imaju li kakve poveznice upravo to što ćeš ti izvesti za... Pa Bach je nekako univerzalan, on može ići uvijek i to je neka glazba koja svakog inspirira, a uz Baha, kao što sam rekla, su i hrvatski skladatelji koji su stvarali u isto vrijeme kao i Zvonimir Brkan. Dakle, Franjo Lučić, Albe Vidaković i Krsto Odak. Evo, vidjela sam da su u programu navedeni Miljenko Domjan, poznati naš povjesničar umjetnosti i konzervator, i Zrinka Brkan-Klarin, također povjesničarka umjetnosti i arheologinja. Kakva je njihova uloga u ovom događaju? Pa oni su postavili izložbu, odnosno Zrinka je postavila izložbu, dok je Miljenko Domjan ovdje kao stručnjak koji nas savjetuje i koji sve to na neki način izvana vodi, odnosno da, savjetuje nas i daje nam nekakve ideje i sugestije. Jedan spoj mladosti, iskustva i roda od Zvonimira Brkana. Tako je, da. Zrinka je njegova unuka, a istovremeno ona je moja sestrična. Tako da. Je to jako interesantno. Da, lijepa obiteljska priča, baš dobro. Poznato je za Zadar Organ Festival da uvijek nekako ističe zadarsku povijest u cijelom tom svom sadržaju. Dosta to traje, neki dio je u 8. mjesecu, neki dio je sada u 10. Kako ste vi to zamislili? I vidim da stvarno iz godine u godinu rastete, imaš i veliku potporu i nekakvih možda, ne znam, financijera i tako, onako podosta jedan članak tko sve stoji za Zadar Organ Festivala, a pa da i spomenem onda ove posebne neke orgulje, sve to doprinose da se zapravo maknu te predrasude od orgulja koji su nekakav kao čudan instrument, a mnogi ljudi ne znaju da se sviraju i sa nogama. Tako je. I sad sam ti možda malo puno toga nadrobila, ali da li se mijenja ta percepcija sada nakon ovog festivala koji si zapravo sama osmislila? Svakako se mijenja, jer festival, osim što ima taj koncertni dio, ima i edukativni dio i uvijek krenemo s tim radionicama za djecu i mlade koje su kao i festival interdisciplinarne, pa imamo i ples i film i likovnu umjetnost i glazbu, odnosno individualne satove orgulja i komorne glazbe, pa mlade, djecu i mlade upoznajemo s instrumentom, vidimo kako jedan vid umjetnosti može inspirirati drugu, a onda taj koncept selimo i na koncertni dio festivala kad pozivam ljude iz cijeloga svijeta koji na različite načine prikazuju orgulje i ruše te stereotipe o nekom dosadnom instrumentu koji se može čuti samo za vrijeme misnih slavlja.
Naravno, i za vrijeme misnih slavlja taj instrument može biti predivan i stvarno raznolik, no to je onda isključivo sakralna glazba, dok mi na ovim orguljama možemo prikazati i svjetovnu glazbu. Poznato je da se orgulje koriste i u jazz glazbi, i u rock glazbi, znači različitim žanrovima, tako da mi baš kroz ovaj festival pokušavamo prikazati sve te različite perspektive i mogućnosti instrumenta koje su stvarno nebrojene. Kako to postižemo? Upravo, kao što si rekla, da imamo te digitalne orgulje nizozemske tvrtke Mixtur, koje nam omogućavaju da instrument selimo van crkve i onda možemo biti puno slobodniji u izboru programa. Kako to u praksi izgleda? Sviraš na jedno mjesto, čuje se na drugom? Čuje se iz zvučnika. Hoće reći, mislim, orgulje su inače jako veliki instrumenti, tako crkve. Tako je, da. Ovo su kao prenosne, električne, da. I može ih se staviti. Isto se svira nogama? I sve je isto. Sve dakle, isto. Sam izgled sviraonika je potpuno istino. Da. Nemamo one svirale, odnosno cijevi koje se vide u crkvi. Kad uđemo, uvijek vidimo taj ogroman prospekt negdje, mm-hmm. najčešće na koru. Ovdje toga nema, već imamo zvučnike, ali je sempliran zvuk pravih orgulja, tako da to zvuči potpuno realno. Čak se čuje zvuk motora i promjene, sve te sitne detalje su oni snimili i to se semplirali i tako da imamo stvarno jako realan zvuk orgulja na ovom digitalnom prijenosnom instrumentu. Nije lagan i dalje je to velik instrument od preko 200 kila, ali ipak je prenosiv i može se lakše s njim manipulirati nego sa crkvenim orguljama koje su fiksne i ne može se s njima nigdje van crkve. Izvedivije. Pitati, kako se tako jedna divna dama zaljubi u tako jedan čudan instrument? Zašto vi niste odlučili svirati gitaru? Pa svirala sam klavir, to je bila moja prva ljubav, a onda je zapravo profesorica Martina Lazar probudila tu ljubav prema orguljama, odnosno u glazbenoj školi se otvorio novi odsjek i oni su mi ponudili da ja sviram orgulje kao prva učenica. Ja tada nisam baš znala previše orguljama, moram priznati, osim to iz crkve. I ja sam rekla, dobro, može, probat ću, jer se bavim i plesom, pa su oni pomislili da sam ja idealan kandidat, jer mogu, ono, imam koordinaciju tijela, ono, ruku i nogu, pošto se svira i rukama i nogama. Počela sam i kad sam uronila u taj svijet, sam se zaljubila i odlučila tako profesionalno dalje se nastaviti baviti orguljama. Baš dobro. Meni su orgulje onako usporedila bez, ne znam, jedan instrument je jedan instrument, jedan glas je jedan glas, a orgulje su zbor. Orgulje su kao orkestar u malom, jer svake orgulje su različite, svake su unikatne i unutra imamo različite zvukove orkestralnih instrumenata. Dakle, imamo violinu, imamo violu, imamo čelo, imamo trubu, tubu, stvarno različite flautu, različite instrumente iz cijelog orkestra. I onda sa svakom kompozicijom mi se poigravamo s tim bojama i svaki put na svakom instrumentu to zvuči drugačije. Da. Bez obzira što istu kompoziciju sviramo, to je skroz drugačije jer je to prilagođeno instrumentu i akustici prostora, tako da stvarno je uvijek novo i interesantno. A osim što želim orgulje prikazati u tom interdisciplinarnom svjetlu, ideja mi je da uvijek uključim i povijest Zadra, odnosno neke priče vezane uz Zadar, tako da imamo te interdisciplinarne projekte koji koriste i poeziju, književnost i evo sada fotografiju. Na različite načine pokušavamo uključiti ta disanja kroz stoljeća samoga grada. Odlično. A i shvatili ste da je digitalno važno, pa svi ti Zadar Organ festivali su zapravo snimljeni i objavljeni, tako da može netko i u Kazahstanu to pogledati preko YouTube-a. Tako je, tako. Da. Jer ovaj festival je stvarno izazvao veliki interes diljem svijeta. Ljudi mi se stalno javljaju sa željom da postanu dio programa i pitaju kad možemo vidjeti nešto online, kad ne možemo biti fizički prisutni. Tako da se trudimo, ne objavljamo baš sve koncerte, nešto ipak ostavimo isključivo za zadarsku publiku, ali dio uvijek objavimo, makar neke isječke, može se na našim društvenim mrežama, YouTube kanalu pratiti što sve radimo. Ono što je meni interesantno, što je nekako moj cilj, što projekte koje radimo u Zadru, to su najčešće 90% slučajeva novi projekti. Dakle, nije to neki program koji umjetnik prijavi pa svira na još 10 mjesta ili je već odsvirao, nego spaja mi različite ljude koji se nikad nisu sreli i onda zajednički nešto stvore i baš izvedu u Zadru. Koliko je interesa za taj odjel u glazbenoj školi za orgulje? Ima li sad više djece koji upisuju orgulje? Da. Popularizirali ste orgulje. Da, ima više interesa i sve više mladih kaže da kad odrastu, kad budu u srednjoj školi da će svirati orgulje. I evo, ove godine smo došli do broja 70 na kreativnim radionicama za djecu i mlade. Počeli smo s 30, sad je već interes toliko velik da smo zapravo morali nekima i reći molim vas do godine jer nemamo više prostora.
Mene fascinira kako si uspjela taj festival nekako razvući na, ne znam, pola godine ili koliko. Ono, ja svaki put pomislim, aha, ovo još traje. Jer ono, nešto bude festival, 2-3 dana, ok, podijele se nagrade i gotovo. Da, pa imali smo taj dio kreativnih radionica koji je 8. mjesec. Počeli smo s koncertima u 9. mjesecu, imali smo 5 koncerata stvarno sjajnih. Počeli smo sa koncertom jednog austrijskog ansambla Koral Skole, koji su kombinirali zvuk srednjovjekovnog korala sa suvremenim glazbenim izričajem s orguljama. To je bilo stvarno jako, jako lijepo, taj vokalni ansambl u tom predivnom prostoru Crkve Svetog Krševana. Pa smo potom imali grčku umjetnicu Raniju Gasiju, koja je isto svirala zanimljiv program od Baha pa do nekih suvremenih kompozitora koji se ne mogu tako često čuti. Ona je također održala i radionice sa, odnosno masterclass sa učenicima glazbene škole Blagoje Bersa u Zadru, a onda je i jedan grčki voditelj, umjetnik Nikos Kanelopoulos održao predavanje o 8 grčkih kompozitora bazirajući se najviše na filmsku glazbu, tako da i tu smo nekako proširili vidike. Onda smo imali 2 koncerta Stanislava Šurina, slovačkog umjetnika u Ninu i u Bibinjama, dakle malo smo otišli u županiju, već lani smo proširili festival, a potom u katedrali Svete Stošije nastupio francuski umjetnik Nađi Hakim i zbor Kantore Santi Marci iz Zagreba pod vodstvom Jurice Petra Petrača. Dakle, eto, to je jedna kombinacija, umjetnik iz Francuske koji nikad nije sreo zbor iz Zagreba koji su zajedno muzicirali, to je stvarno bio spektakl. I da, zaboravila sam reći, prvi koncert je bila Antanina Kalečic i orguljaš Aleksej Vilegžan. Oj, kako ih je sve teško izgovoriti. Ti sve onako ko po špagici, Silvio i ja bi slomile jezik jedno 60 puta. I na hrvatskom. I na hrvatskom, da. Jesu li to upravo glazbenici koji su se vama javili, sa me interesira, stalno sam znatiželjna, ili već, kako ste rekli, vi njih zovete ili su se oni sami ponudili pa ste ih izabrali? Kako dođe do te organizacije i suradnje? Pa najčešće ja pratim scenu, što se događa po svijetu, kako ko svira, ono što izvode i što bi bilo interesantno. Onda se ja javim njima, predložim nešto, ali naravno bude nekad i kad se meni jave, pa meni bude interesantno, pa prihvatim. Recimo, prošle godine se tako javio talijanski orguljaš Paolo Reni, koji je vrhunski, stvarno svjetska klasa, i on je ispred Crkve Svetog Donata improvizirao na njemi film. Tako da je to bilo isto na Nosferatu. Da, zgodno, baš isto. Da. Je to bilo recimo posjećeno? Žao mi je da nije, da ga ljudi nisu vidjeli, koncert. On je došao iz Italije ili iz Grčke ili odakle već. Svaki koncert bude posjećen. Stvarno, ljudi su željni ovakvih sadržaja jer su interesantni, drugačiji. Tako da treba imamo dosta publike, imamo dosta podrške i, kao što Silvija rekla, sve više ljudi nas podržava i financijski. Naravno, uvijek to može biti bolje, tako da bilo bi nam lakše da možemo imati i veći produkcijski tim i da jednostavno sva ta organizacija lakše teče, da ne moram toliko uključiti i obitelj i prijatelje. Ali da, svake godine sve bolje, što je. Stvarno sam zahvalna svim partnerima, sponzorima, donatorima koji podržavaju festival i svake godine sve više prepoznaju kvalitetu i trud koji je iza toga. A ipak je ovo jedinstven i prvi orguljaški festival u Hrvatskoj. U Zadru i Zadarskoj županiji. A što u Hrvatskoj još ima neki? Ima, ali nema ovakvog tipa. Pa ima nekoliko. Ima nekoliko? Da, orguljaških festivala ima, ali nema ovakav neki koncept koji uključuje tu interdisciplinarnost, koji seli orgulje iz crkve, koji uključuje i povijest grada i neke lokalne priče. To nitko ne radi. Bravo, tako, Teja. Jedan spontani pjesak. Svarno smo ponosni na tebe. Hvala. Lakše je kad ovakvu potporu ima. treba istaknuti ljude koji rade i trude se, i pogotovo kad to ima ovakve rezultate. Evo, možda da još jednom kažeš kad je večeras to i gdje, da ljudi se odazovu i dođu. Večeras u Crkvi Svetog Donata u 20 sati, dakle izložba fotografija Zvonimira Brkana i za orguljama sam ja. Organizatorica i orguljašica.
Teja, puno vam hvala što ste došli kod nas. Ako jesi mislila pustiti ili još malo ispitivati? Pa mislila sam je samo još pitati gdje sve ona ide okolo, jer ćemo za kraj pogledati malo kako sviraš i kako to dobro izgleda i one noge i ruke i to sve svugdje ide. Pa me zanima kako tebe zovu da dođu tu. Pretpostavljam da i tebe zovu da ti ideš negdje. Je, baš imam puno koncertnih gostovanja, sve više i to mi je baš jako drago. Evo sada, od kad je bio onaj prvi blok festivala do sada ovog malo odmaknutog sa posvećenom Zvonimiru Brkanu, sam imala nekoliko koncerata, primjerice Varaždinske barokne večeri, pa jedan novi festival u Đakovu, pa sam nastupila u Rumunjskoj i tako stvarno je puno koncerata. Sljedeći kroz mjesec dana me čeka i Zagreb sa Kantus ansamblom u dvorani Lisinski, pa još jedan novi orguljaški festival u Zagrebu, pa Grčka, tako da stvarno je jako, jako puno koncerata i sve različiti zanimljivi koncepti i programi i to me baš jako veseli da se taj... da se to otvorilo nakon 2 godine praktički pauze sa svega nekoliko koncerata. Sad su ljudi željni i organizatori rade i svi su nekako ponovno sa nekom novom energijom svemu tome pristupili. I tako da imam stvarno jako puno poziva. Ljudi su zadovoljni s tim što nudim. Tako da evo, pozivam gledatelje da dođu večeras i da sami svjedoče kako ja to radim. Da sam htjela reći, ovo to ne bi smjeli propustiti. A mi da imamo novaca, mi bi te pratili u Grčku, u Italiju, u Bugarsku i onda bi mahali sa malim hrvatskim zastavicama, onako ponosni. Ovo je naša Hrvatica Zadranka, tako da evo imaš našu potporu, barem onako u mislima smo s tobom. I donatori ako želite financirati da Silvija i ja i pratimo Teju, nema problema. Nema problema. Javite na telefon Diadora televizije. Hvala. Super, Teja, bravo. Teja, sretno ti, samo ti sviraj dalje, dobro ti ide, a mi smo tu. Mi smo tu da te pratimo uvijek. Hvala. Samo da još jednu sitnicu kažem. Večerašnji koncert je u organizaciji, odnosno suradnji sa koncertnim uredom Zadar. To ne smijem. I sa Arheološkim muzejem Zadar. To ne smijem zaboraviti. Tako da, eto, hvala njima i svima ostalima na podršci koji na bilo koji način olakšavaju ovaj cijeli posao. Kvaliteta je prepoznata, tako da nema sumnje da tu stoji mnogi za tebe, kao što i mi stojimo za tebe. Te ja hvala ti još jedan pošto si našla na nas hvala. U studiju. Hvala i vidimo se. Vidimo se, idemo te sad slušati malo.